hod njegov ulicama grada, o kojem toliko toga znamo kao o nekoj vrsti biografije, kamenim pločama Kalelarge, završio je 2007. Gurao je svoju bicikletu, svima znanu, a tako svojstvenu Arbanasu, kad ga je bol u prsima presjekla. Naslonio se na ogradu Foše, promatrao more, njegovo more. Sestre su ga Mazinove dopratile kući. Reče Daši da mu skuha čaj. Znao je, samo je htjede kao i uvijek poštedjeti prizora. Treba zaklopiti stranicu dnevnika, zadnju. Osjetio je ljubav prema svim životima povijesti svoje. Nitko, doli on, liječnik, ne zna bolje koliko u tim trenucima zadaju bola, stvari i događaji prošli. Koliko je bilo teških noći i dana i onih velikih, sretnih, kojih je uvijek nekako manje. Osjećao je da se rastaje od svega zemaljskog. Osjećao je kako se to veliko srce polako hladi. Pipao ga rukom. Znao da se gasi. Mogao je reći stalo je, ali to mu ne bi dano. Bi mu zabranjeno kazati ono što je za Zadrane nepojmljivo, nemoguće priopćiti. Ne gori više to srce, toplo ognjište zadarsko, plemenito srce Barbaslavka. Daša se vratila. Šalica se čaja na podu razbila. Listajući po knjizi njegova života, čovjek se susreće s beskrajnom listom Barbaslavka, koji živio je za Zadar, za nas, pisao nama, u mnogim slučajevima davao od sebe nemoguće. Život svoj davao da bi dijete zadarsko živjelo. Roditelji: otac Krsto, zadarski Arbanas, i majka Jozica, prva školovana kaljka, koja je završila učiteljsku školu u Dubrovniku, bili su vrsni učitelji. Slavko Perović rođen je u Preku na otoku Ugljanu 17. veljače 1921. godine. Njegov se otac skloni u Preko pred Talijanima, pred progonima, radi grijeha onog po kojim se učiteljska škola u Arbanasima, Preparandija, Hrvatska zvala. Otac Krsto, zadarski Arbanas, a mati Jozica Kualjka. I duša Barbaslavkova ostade zauvijek na pol kanala zadarskoga, tamo između Ošjaka i Kolovara Perovićevih, između zvonika Gospe Loretske i Svetog Lovre. U rodnom je mjestu Slavko završio osnovnu školu, a gimnaziju i studij medicine pohađao je u Zagrebu. Studij, kog je započeo u predvečerje Drugog svjetskog rata, bio je prekidan njegovim antifašističkim i antiiredentističkim angažmanom, te je tako dopao ustaškog zatvora u Petrinskoj ulici i na Savskoj cesti u Zagrebu i stekao nemilo uzničko iskustvo. U onim godinama previranja, nasilja i ratova, negdje na tim putovima nevidljivim, križevima urešenim, izgubit će brata, a čudom sačuvati vlastiti život. Sveukupnu medicinu diplomirao je na Medicinskom fakultetu u Zagrebu 1947. godine. Kratko vrijeme radi kao liječnik opće prakse, koja ga dovodi čak do vruće komiže. Po završetku obaveznog staža i rada na terenu,
izabran je za asistenta dječje klinike na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. U to je vrijeme, uz suradnju Danskog crvenog križa, započelo masovno besežiranje i dr. Perović se aktivno uključuje u kampanju cijepljenja protiv tuberkuloze po cijeloj Hrvatskoj. Kao asistent na dječjoj klinici započinje se baviti stručno-znanstvenim radom. Tako će i svoj prvi rad, zaštitno cijepljenje protiv tuberkuloze, objaviti u časopisu Medicinar 1949. godine. Godina je 1953. i Zadar još uvijek liže ratne rane koje sporo zacjeljuju. Grad je naime nakon višestrukih mahnitih i gotovo iracionalnih bombardiranja devastiran, deficitaran u svim kadrovima, s narušenom temeljnom logistikom koja krasi civilizaciju, počam od komunalne infrastrukture do stručnjaka svih profila. Zadar je dodatno osakaćen jer je do pred sam konac Drugog svjetskog rata 2,5 desetljeća bio amputiran od matice zemlje. Dolazak talijanskog okupatora rastjerao je domaće ljude i temeljno opustošio grad. Medicinski kadar posve je nedovoljan, poglavito u kvalificiranom srednjem osoblju i liječnicima. Mladi dr. Perović, pozvan da iz Zagreba dođe u Zadar, svjestan je da mu se umjesto velegradskog svjetla i donekle lagodne i pravocrtne sveučilišne karijere u rodnom gradu nude samo pregalački napor i odricanje ili Churchillovski rečeno krv, znoj i suze.